kada je džungla u opasnosti. Igor je naš najgori neprijatelj do sada. Pozovite Matka, pingvina tigra. Zove nas dužnost! I njegovu ekipu iz džungle. Ekipa iz džungle! Dolazi u pomoć! Zašto se prvo razbježe u svim smjerovima kad se na kraju uvijek nađu na istom mjestu? Oni su spremni. E, Matko, ti znaš da je ovo tek prototip. Trebamo srediti poneki detaljčić kao kotače za slijetanje, recimo. Vidimo se dalje! Joj, da se nisu polomili. Oni su majstori borilačkih vještina. Misliš da trebaju našu pomoć, Grgure? Ma ne, siguran sam da im ide sasma dobro. Više nas niko neće moći spriječiti da uništimo džunglu. Ali šefe, nije li opasno uništiti džunglu? A da mi toj koali isprašimo tur. Upoznajte snalažljivog pingvina. Ne bolite! Ne boli me. Preopasno je. Mama, opet ti s tim. I dlakave osvetnike. Ne bolite! Ne boli me! Opasna je poput tigra. Da, ne bolite! Pa vidi, sad me već pomalo pecka. Ekipa iz džungle. Pa ja ne vjerujem. I samo ćete tu stajati i gledati, nećete ništa poduzeti? Želite možda kokice? O da, kokice, to bi bilo super! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.